Pozdrav domovini! Pozdrav! Peta godina da dolazim i bio sam prisutan na velikoj većini svečanih prisega. Jedno je bilo do izbijanja rata u Ukrajini, ruskog upada u Ukrajini, i drugo je bilo nakon toga. Ovakvu scenu ne pamtim, ovoliko kandidata, ročnika i ročnica i ovoliko bliskih ljudi. To je lijep dan i izgleda da su se stvari počele pomalo vraćati u normalu. Ljudi su također, i to je normalno, podložni strahu, i ovdje je više puta stajalo jedno 50 ljudi. Položili ste prisegu. Ona je sastavljena kratko i jasno. Možda je ljudi prečuju, možda nekog automatizmom pređu preko nje, ali valja se podsjetiti tih nekoliko rečenica na što ste prisegnuli. A prisega obvezuje. I dobrovoljna je, dragovoljna je, kao i vaša obuka. Na ustavni poredak i zakone. Na poštivanje hijerarhije i ispunjavanje vlastitih obaveza, koje su dragovoljno prihvaćene jednom kad se uđe u sustav. I na temeljne ljudska prava i slobode kao bazu hrvatskog poretka. To se sve tiče Hrvatske, samo Hrvatske i uvijek Hrvatske i sve drugo, van Hrvatske, kraj Hrvatske ili iznad Hrvatske, ako se tako mogu izraziti, je samo dobrodošla nadgradnja. Ovdje ste da služite Hrvatskoj, to ste izabrali, i to je jedna od najčasnijih stvari koju čovjek u životu može odabrati i koju može raditi. 8 tjedana je kratka obuka, nakon toga će, i ja vas neću posebno na to pozivati, po našem iskustvu velika većina kandidatkinja i kandidata nastaviti sa specijalističkom obukom. Vi ste mala grupa ljudi, to je praktički, ne praktički, nego apsolutno, sve ono što se u ovom trenutku prijavilo da dragovoljno služi u Hrvatskoj vojsci i da je dalje gradi od ove temeljne razine. Preko, vjerujem, mnogi među vama i viših i visokih vojnih škola jednog dana. U zadnje vrijeme se, ne bez razloga, priča i razgovara i najavljuje ponovno uvođenje vojnog roka. To je tema vrijedna razgovora, nije za odbaciti i na kraju krajeva zakonita je ustavna. Do njene odluke treba doći na zakonit i ustavan način, suradnjom najviših tijela državne vlasti i zapovjednog lanca, da se tako izrazim. Trebamo paziti, ukoliko želimo ponovno ići tim pravcem, a o tome vrijedi, ponovit ću, razmisliti i razgovarati i ne donositi odluku preko koljena, jer nismo izravno ugroženi ratom, ali se uvijek trebamo ponašati i razmišljati da nekakva opasnost negdje postoji, vidjeti šta time dobijamo, šta gubimo, koliko smo daleko odmakli u ustroju profesionalne hrvatske vojske, koja je mala, efikasna i jako skupa i komplicirana za ustrojiti. Na tom putu mi smo tek negdje oko polovice i sada preuzimamo dodatne terete i obaveze, i zato naglašavam još jednom, treba razgovarati i donijeti mudre i odgovorne odluke koje će onda biti na snazi godinama. Da to ne bude ničiji politički hir, nego dogovor hrvatske demokratske izabrane vlasti. Vama želim, onima koji se odluče, a to će, znam iz iskustva, biti većina, prije svega zdravlje, da vas služi i da vi služite njemu i da se pazite. Odrežitost, odvažnost, ambiciju, jer ovdje vas je dovela ambicija,
i vodit će vas i dalje kroz život i toga se ne treba stidjeti. Bitno je samo da ne postane slijepa. Služit ćete Hrvatskoj, njezinim interesima, njezinom ustavno-pravnom i demokratskom poretku i svemu onom što našu Hrvatsku čini. Još jednom, pozdrav i zahvala svima koji su danas na ovaj lijepi dan došli. Budite ponosni na svoje sinove i kćeri, a vama ročnici sve najbolje i domovini vjerni. Poštovani gospodine predsjedniče, vrhovni zapovjedniče oružanih snaga, gospodine državni tajniče, gospodo generali, gospodo zapovjednici postrojbi, gospodo ročnici, poštovane obitelji, sve vas pozdravljam u ovoj prigodi vaše prisege. Prije svega, upućujem vam čestitku na vašoj odluci da ste se prijavili za dragovoljno vojno osposobljavanje. Pred vama je izazovan proces obuke gdje ćete steći temeljne vojničke vještine i određena specifična znanja. Vjerujem da većina od vas će se prijaviti za temeljno vojno osposobljavanje, odnosno za onaj dio specijalističke vojne obuke, potpisati ugovor i na taj način postati djelatne vojne osobe. Današnja vojna organizacija je moderna, tehnički napredna, jer tehnologija i rat su postali saveznici i u tome kontekstu i oružane snage razvijaju svoje sposobnosti kako bi bile suverene u provedbi budućih vojnih operacija. Pred vama je jedan izazovan period u trajanju od preostalih 6 tjedana temeljnog vojnog osposobljavanja. Mlada osoba koja donese odluku da je vojna profesija njezin poziv, to podrazumijeva da imate mogućnost nastavka školovanja na vojno-obrazovnim institucijama, da imate mogućnost stjecanja novih znanja, specifičnih vještina i kompetencija, ali isto tako, što je iznimno značajno, mogućnost napredovanja, ali također i promicanja. Vjerujem da su to izazovi za vas kao mlade ljude, jer oružane snage imaju različite rodove i struke, gdje se svi vi možete prepoznati, pronaći svoje interese i razvijati se na tom području. Proces vojnog osposobljavanja koje vam sada prethodi, nedvojbeno će biti jedno značajno i vrijedno životno iskustvo za sve vas. Prije svega, želim vam puno sreće i uspjeha u provedbi temeljnog vojnog osposobljavanja i pozivam vas da potpišete ugovor i da se prijavite na specijalistički dio vojnog osposobljavanja. Želim vam svako dobro. Hvala.